Danas je srijeda, 16. decembar 2020. Sad sam na raskrsnici ovoj, gore gdje vodi put Karabašći i Balte, a ovamo desno idemo Kešići i Karabašći, tamo dalje i Alići. Ujedno da kažem, ovo je sada ovaj put koji desno ide, to je granica između Kamčana i Balta, ili Brđani 3, kako ko kaže. Uglavnom, Balte, za one koji ne znaju, pripadaju Brđanima. Administrativno. I ovdje je sad, u ovom putu, prvi Ismet i Besima. Ića, mi ga zovemo Ića. Hegić, prezivaju se. Besimu sam našao kod kuće, a Ićo je kod ovaca, jel' tako? Yes. Idemo da sad tražiti Iću. A evo, Iću sam potražio na njivi. On ide sa njive, ostavio ovce dole na njivi. Ićo je jedan od ovčara iz ovog sokaka. U ovom sokaku ima... Koliko vas je ovčara ima u ovom sokaku? Ti, Mirzet? 6 ovčara u ovom sokaku, koji imaju svoje ovce. Ovo su Ićine ovce ovdje. Malo sam zumirao. Ićo, jesi umorio? Šta ima? Jo, koliko ovaca imaš? Dole vidim da ima puno. Ima 60 komada. 60 ovaca. I ima 20 rejenja. Već. A imat ćeš još toliko sigurno. Ovo više. Jel da je? Više, najmanje. 70 komada. Koliko ti već godina držiš ovce? Od 99. Na 21 godina živiš od ovaca? Živim. Uglavnom? Uglavnom. Uh-huh. A fine, super, super. Evo ovdje, ovim kešićima, našao sam i šetače. Pa, ništa. Evo je nova kuća. Ovo je sad prvi put slikam ovu kuću. Ne znam čija je. A se nalazi preko puta. Kuć je od Zulfe Balča. Sad Sutkana Balča i Emke. Emke Sutkanove mame. I Zulfine žene. A ovo su sad ovce od Vasifa, Vaske Bešagića. A ovo je sad Vaskina kuća. Sad smo dole one ovce uslikali. Vasko pošao da hrani ovce. Ovo je kuća od Bejde i Sahe Bešagić. Bejdo je umro, a Saha je žena ko ne zna ili koja je zaboravio, to je žena koja je finansirala drugu munaru u Kamčanima. Ona se platila. A preko puta kuće Šahine je kuća od mog jarana, djede Karabaša.
On je velika komunjera, jel komunjera, komunista. Mi smo ovdje iz SDP. I, nije bio već više od godinu dana ovdje, pa da mu pokažemo kako izgleda sad trenutno njegova kuća. On ima peleto, vjerovatno, grijanje radi, sve u redu, samo još ti dedo dođi nam i bit će sve okej. A ovo je Hamdina kuća. Evo je sada, ne znam, čiji je ovo bunar ovo? Berio. I ovo Berio preko puta, Berija. Pa da, svi nekaj puta to je sviju. Jel da? Ovo najde. A ovo je Berijeva kuća, vidi on izgao u kući dok ono svjetlo upali to. Sigurno je dao nekome, da nismo grantu ušli. Da vidi tamo jabuka, ona reći slušao. Gdje ste vidi? Gdje? Vidi ono, da vidimo ono jabuku. A čija ono sad, nije vode ono... Ne znam da nije Bejerno ili Juskovo, ne znam. Aha, to sad, to je negdje možda granica. Pa da, tako nešto. Aha, sad idemo ovaj Jusfa, isto Karabašća, jednog brata. Jes. Kuća. A vama preko puta je Hilmina kuća. Moja nije. Jo, Berije, ako da neko jede ovdje, je smrva, ima neko izgleda jelu. Au, a šta mu? Ovo sam ja kalamio. I kao, evo već rađa, jel da? I tamo si skalamio nešto? Jesam, jesam i tamo išao kalamio. Jel da? U svaka kuća ima bunar, jel? Ne, ja, Hilmina. Kod Hilmina, a vi su Hilmina i bunar. Na kraju asfalta, Suada, Suad Karabašć, Ibrahimov. To sve braća, jel da? Ibrahim, Hilmija, Jusuf, Dedo, Hamdija. Sam dobro se probrojio. Ovdje sam sad pošao tamo kod dede Alča, ali ovdje ide on ovam prema meni, tako da ja ne moram ići tamo kod njega. Bar da uslikam njegove ovce. Bina, reci, evo ga radi. Sebin je ovdje sa Edom. Tražio sam ga kotiće, nije bio kotiće, evo ga sad viš ovdje sa djecom. Edo otjerao ovce tamo na nju i sad se vraća kući sa svoje dvije ljepotice. Kako ime curcama? Emina i Ajša. Kako? Ajša. Ajša i Emina. Da. Au, kako lijepa imena. I pa joj je to lijepo ime. Res lijepo ime, he? Evo ovdje na ovom raskršku dede Karabašća. Sad pa sad se skupi grupa raje. Jedni su tamo otirali ovce na čuvanje. Ovdje i Vasko. A ovdje ima i ova dva momka. Oni ganjaju pse. Ovdje, fatuju pse, šta radi? Ali su ovdje u sakupi, ovdje sad ide jedna trač partija. Ovo znači od bijelog. On dođe. Mirsada, Kešća, kuća. A sad ovdje? Edina sad opet, sad išao sam ja za Edom ovamo do njegove kući skroz. Zadnji put kad sam bio, ovdje mislim da su bili radovi. Na fasadi, evo ga sad, savršena fasada, vid ljepote, vid ljepote. I samo da znate, kad sam bio u Sanci gore, mislim da je Edo poznatiji gore u Sanci nego ovdje u Kamčanima. Svi me pitaju za Edo Alča gore u Sanci. Pošto sam ja rekao da ovo sokak u kojem puno raje ima šetača, evo ga još jedan šetač. Ja, ima nas. Iluso. Iluso, Jaskić. Hifin brat ko ne zna. Hifin. Uspio sam i Mirzeta nać. I on je sad sa ovcama počeo, počeo čuvati ovci, jel? Pa da, evo sad je oko 3 sata, znači tamo do 6. Pušta većinom ova doma. Jel da je? Aha. Koliko imaš ovaca? Ima 65 komada. A janjadi? Janjadi još. Mirzet je. Dobro. Otišao za ovcama, a ja sam se vratio do njegove kući. I kod njega je ovdje veselo, on ima isto djecu. A ja tamo gdje ima djece, nekako mi najdraže doći. Najljepše. A ovdje me, Ajša je mene ovdje dobila. Da vidim. Ajša, vidi, čio, vidi koliki je mačak.
kod Mirzeta sam našao više. Supruga i dvoje djece. Sad će i treći, ja tu ga imam. A ima i treći, jel? E, kako je ova najstarija ime? Medina. Medina? Momčina? Anel. Anel? O, vidi, ba, svi lijepo, lijepa imena. Ajša, Mina. Sve, sve lijepa imena ovdje. I kako ono reče sad, najstarije, mislim, ja sad rekao najstarije, najstarije ime? Muamer. Muamer? Svaka čast. Za ovaj četvrtak, slikanje završavamo ovdje kod Hasnije Alić. I sad se opet, ipak na kraju, da zabilježimo i jedinu ženu i sina Emraha. Emrane, Emrahe, kako si? Pošao u šetnju, ha? Svaka čast. To cijenim. Živi zdrav bili. Sve najbolje. Sretno. Također, sve najbolje.